Ovo je Filip. Ima 21 godinu i od ranog djetinjstva dijagnozu djeteta s poteškoćama u razvoju. Zaostajanje u intelektualnom razvoju roditelji su primijetili nakon 3. godine. Filip funkcionira kod kuće potpuno normalno. Imamo nekakve rutine u kojima mu ja trebam malo pomoć, ali većinu stvari obavlja sam. Odlazi u udrugu, voli se jako družiti, pa voli puno šetati, voli puno aktivnosti vani, tako da često i sa ocem šeta i voli otići kod bake, voli uglavnom ne biti kod kuće. Znanje i potporu godinama mu je pružala škola Milan Amruš. Od prošle godine član je udruge za unapređenje mentalnog zdravlja Vrapčići i tu Filip ima svoj omiljeni popis aktivnosti. Kuha kavu, dedan čiti ja. Kuha kavu, jel? Uh-huh. Kuha kavu, nekad spremaju tamo u druzi, voli to sve radi. Uz to voli i druženje s prijateljima, a ima, kaže, i najljepšeg kućnog ljubimca. Kane, kolačan. A, to je pas. Kako se zove? Mani. Marli se zove pas. Odgovarajuća podrška osobama s intelektualnim teškoćama u Hrvatskoj i dalje je daleko od idealne. Sustav se prilagođava, sve više institucija, ustanova i udruga koje se time bave, no stigmatizacija u društvu često je i dalje prisutna. Vjerujem da svakako jesmo napredovali, međutim postoji još velik put pred nama u području smanjenja stigmatizacije prema općenito osobama s invaliditetom, a pogotovo osobama s intelektualnim teškoćama. Iako mi primarno okupljamo osobe sa psihosocijalnim teškoćama, imamo nekoliko članova koji imaju intelektualne teškoće i oni su naši ravnopravni članovi. Upravo je ova udruga bila mjesto gdje je Filip nastavio napredovati nakon osnovne škole. U školi je baš puno napredovao i bio je do prošle godine, jel? U Milan Amruš školi, a onda sljedeća panika je bila što kad završi školu. Teško vam se odluči, znate šta je najbolje. Onda ova situacija epidemiološka i onda nam se to ukazala šansa udruzi Vrapčići koja je super, super, super. Došla je ono u neko vrijeme kad je sve bilo zatvoreno, kad je bilo teško. Osobama s intelektualnim teškoćama treba pružiti individualnu podršku i normalizaciju životnih uvjeta. Dakle, važno je omogućiti im neke uobičajene prakse u području obiteljskog življenja, stanovanja, rada, zaposlenja i obrazovanja. I treba imati na umu da su osobe s intelektualnim teškoćama prije svega ljudi kojima treba pristupati sa poštivanjem i dostojanstvom. Dakle, nikada nije opravdano misliti kako osobe s intelektualnim teškoćama ne mogu kvalitetno doprinijeti svojoj zajednici. I baš je Filip jedan od primjera osobe koja unatoč svojim ograničenjima u udruzi najviše nasmijava, uvijek unosi optimizam, a jedna od njegovih osobina, pojašnjava psihologinja i stručna voditeljica udruge, je velika pedantnost i preciznost u svemu što radi. Jer osobe s intelektualnim teškoćama, dodaje, treba razumjeti te shvatiti da i oni mogu doprinijeti svojoj zajednici baš kao i svi ostali. Na intelektualne teškoće uopće ne treba gledati kao bolest, nego kao stanje koje se kao takvo ne može liječiti, međutim može se poticati mogući razvoj. Da ljudi shvate i prihvate da nismo svi jednaki i da postoje neki ljudi koji imaju nekakve drugačije potrebe, koji su nekako drugačiji, a opet imamo i sličnosti svi, da jednostavno da im pruže šansu. Šansu u društvu kroz prihvaćanje, druženje ili odgovarajuće radno mjesto.